nije to neka rocket science. S desne strane nam je vanjska jedinica, s lijeve nam je unutarnja. I tu ja ne bih preporučio korisnicima da se s tim igraju. Prepustite serviseru koji je ovlašten. Bez ikakvih sondi dođeš ovdje i možeš raditi kompletnu dijagnostiku. Budite oprezni, hrvatski prijevodi znaju nekad malo zavarat. U cijelom ovom serijalu, u ovoj prekrasnoj kući u okolici Gospića, smo u prethodna 3 videa pokazali projektiranje samog sustava, grijanja, hlađenja, kotlovnicu, balansiranje podnog grijanja, te u prethodnom videu hlađenje, sve u vezi hlađenja s ventilokonvektorima. U ovom zadnjem videu ćemo pokazati parametre kako podesiti hlađenje i grijanje na Fissmann dizalici topline, koje stvari su bitne oko vođenja sekundarnih krugova, pumpi, miješajućih ventila i još neke komponente vezane za Fissmann dizalicu topline. Evo, prethodni video smo pričali o hlađenju, nadam se da smo pokrili sve bitne teme oko hlađenja. U ovom videu ćemo objasniti parametre Fissmann dizalice topline, odnosno šta je bitno kod puštanja u rad. Antonio, htio bi prvo točku rosišta, jer o tom pričamo, o toj kondenzaciji, vodi i o tome kako se to može kontrolirati. Ovdje imamo ventilokonvektore, pa nam to nije nužno bitno jer svako imamo kondenzaciju, su nam temperature 7, 8, 9, 10 stupnjeva. Ako imamo površinsko hlađenje podno stropno, gdje ne bi smjeli ići ispod točke rosišta, onda možemo ugraditi dodatni neki senzor koji će nam čitati razinu vlage, odnosno točku rosišta i preko kontakta nam komunicirati sa dizalicom. Evo Antonio, krenut ćemo s tim parametrom, samo pokazati opciju kako krećemo s hlađenjem, točka rosišta, krivulja i sve dalje. Tako, ovo što si rekao, znači spojimo senzor rosišta i onda je bitno da za taj krug podesimo da ga imamo u slučaju kada dođe do kondenzacije, da dizalica staje sa radom. Jako jednostavno možemo podesiti, znači uđemo u servis. To je neki osnovni mod servisa, znači nije neki napredni, to mogu realno i korisnici, znači nije to sad zaključeno. Tako je, nije preporuka je uvijek da serviseri to rade naravno. Upravo to, da korisnici baš ne podešavaju te parametre jer možda nisu toliko upoznati sa njima, nego da kontaktiraju servisera koji će to sve podesiti, ali zapravo ovo je isto nešto što se podešava tijekom puštanja u pogon i zapravo poslije nije potrebno mijenjati. Uđemo znači serviserski meni, u hlađenje i pronađemo znači parametar kontrolne točke rošenja. On je znači podešen na 1. I znači da je imamo, dizalica prati i nemamo problema sa kondenzacijom u tom slučaju. Sad nam to sustav staje jer ga nemamo, pa baca grešku, tako da samo za pokazati. Samo za pokazati. Vraćamo na stanje koje je bilo. Dalje, u grijanju pričamo o krivulji, ali u hlađenju je sasvim normalno podesiti krivulju, jer kad je 35 stupnjeva idemo možda s nižom temperaturom, kad je 25 vani sa višom. Evo, Antonio, ako nam možeš kratko kroz krivulje. Fissmann ima tu malo, ja volim reći, Njemci imaju malo kompliciranije algoritme, ali imaju puno fleksibilnosti oko tih krivulja i nagiba krivulje. Da, budući da smo rekli da se dosta radi o trom sustavu i iskustveno će možda koristiti, nekome paše nešto hladnije, toplije, isto je kod grijanja i u početku će možda to trebati podesiti se na neku, kako instalater misli da je dobro, onda zove nakon nekog vremena korisnik, ja bi ipak da mi to malo podesiš. Korisnik može se educirati, korisnik ovo može iskustveno sam opet pratiti pa vidjeti da li mu to odgovara ili ne. Znači ulazimo u meni grijanje hlađenje, pronađemo krivulju hlađenja i znači podesimo ju prema našim potrebama. Projektu i potrebama. Možeš nam samo ukratko vidjeti da tu imamo nekoliko tih stupnjeva. Nivo gdje mi zapravo dižemo cijelu krivulju gore ili dolje. Znači kompletnu temperaturu dižemo. Tako je. Gore, dole. I nagib onda di znači podesimo, evo na primjer, kada je vani 25 stupnjeva, da je temperatura polaza 15. Znači imamo donju os i gornju os i tu se možemo igrati. Znači dižemo cijelu i mijenjamo nagib. Znači svaki od tih, ajmo reći, područja mi možemo nagib upravo to. Po tom podešava. Da, tu smo isto kad pričamo i sa serviserima i sa instalaterima koji su tu. Na puštanju u rad se to podesi, ali jako je teško znati. Recimo ovo je kuća za odmor, ima totalno drugačije navike nego neka obitelj s malom djecom ili ne znam, neko voli hladnije, neko voli toplije.
tu je jako bitno, ne može instalater ili serviser dolaziti tu provoditi dane. Tu je jako bitan taj dio edukacije da iskomunicirate sa, ako ste korisnik sa serviserom i obrnuto, da se objasni ljudima, nije to neka rocket science, nije neka Naravno. znanost, treba znati neke stvari i da možete sami, ok, malo mi je recimo u grijanju pretoplo ili prehladno, da se možeš sam s tim pojaviti. To je hlađenje, možemo mi grijanje pokazati, Može. ista stvar pretpostavljam. Tako je, samo uđemo u krivulju grijanja i opet podešavamo prema željama. Ponekad korisnik ne želi uopće ništa se oko ovoga baviti, niti učiti kako da si to podesi. Naši sustavi se mogu spojiti na internet, ovdje još internet nije na objektu i onda znači te postavke krivulje grijanja također serviser koji održava sustav može se spojiti na uređaj i podesiti. To je tu imate isto, pretpostavljam, isto sam imao neki komentar, GDPR, naravno korisnik da dozvolu i onda imate pristup, ali recimo za udaljeni pristup Fissmann tu onda može se s tim igrati. Tako je, znači i za neku recimo dijagnostiku je jako to zanimljivo gdje se mogu pratiti parametri pa vidjeti da li možda problem evo sa protokom pa onda odmah je prva asocijacija, aha, možda imamo nečistoće u sustavu, tako da... Reci mi, kod ovog modela ide kao dodatna oprema, kod tako nekih novih modela ima uključeno ili? Tako je, znači ovdje moramo imati Vito Connect koji preko znači V-linka se spaja, znači uređaj sa Vito Connect sa samim uređajem, spajamo na internet, kod nekih dolazi integrirani Wi-Fi modul, ovisi o kojem modelu se radi. Dobro, i možemo sad još kroz neke parametre, teško je puštanje u rad, to možemo cijeli dan, ali samo nešto šta je najbitnije korisnicima za znat kod podešavanja. Isto budite oprezni, hrvatski prijevodi znaju nekad malo zavarati, tako da tu ja ne bih poručio korisnicima da se s tim igraju. Prepustite serviseru koji je ovlašten od Fissmanna. Da, pogotovo ako smo ovim dubim parametrima pa se može vrlo brzo stisnuti nešto što korisnik možda nije ni svjesno ne stisnuo, a zapravo... Pogotovo kod hlađenja, da ne bi ošlo prenisko. Da, šta tu još imamo? Ono što u biti korisnicima je najbitnije da oni podešavaju tu temperaturu koju oni žele u prostoru, to se znači na početnom meniju jako lako može podesiti. Ako želimo znači mijenjanje parametara tople vode, također uđemo u znači zadana temperatura potrošne tople vode i podesimo temperaturu koja nama odgovara. Da možemo kod tople vode recimo i neku histerezu podesiti kad hoćemo da se pali, to je u nekim naprednim moguće parametrima. i vremenske programe ako imamo recirkulacijsku pumpu, znači može nju voziti. Vodi recirkulacijsku pumpu, vremena recirkulacije, histerezu. To je dosta bitno, da. Jer recirkulaciju kad ljudi spoje na 24 sata pa troši bez veze podhlađuje, znači to možeš uskladiti sa vremenskim programima. Može se znači sve podesiti. Također, evo budući da je ovo objekt koji će biti u najmu i pretpostavljam da će trebati tople vode nekada možda malo više za pojedine goste, možemo uključiti da se i zagrijava sa grijačem, znači da imamo brže zagrijavanje potrošne tople vode. Šta još tu imamo, možeš samo još kratko kroz parametre, šta je recimo još tu bitno, ne znam, oko grijanja su bitne krivulje i na grijanju isto pretpostavljam tajmeri neki postoje di možeš staviti tajmer grijanja. Tako, može se vremenski programi, reducirani i sniženi programi, možemo također odabrati. Šta bi ja još tu htio pokazati što je dobra stvar, cijeli freonski ciklus, dizalice toplina, ali za to moramo upaliti, sad tu testiramo pa gasimo, upalit ćemo je u hlađenju, da vidimo kako to radi, onda na freonskom ciklusu ćemo kratko objasniti, imamo tamo one parametre gdje se vidi točno kompresor, točno ekspanzijski ventil, kako to upravlja. Prvo ćemo upaliti tu u hlađenju. Znači sad freonski ciklus, klasični freonski ciklus imamo kondenzator, isparivač, kompresor, ekspanzijski ventil. Ovdje ćemo vidjeti, sad smo startali, vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti uloviti. Desno vidite ventilator kako se vrti, imamo dva ventilatora. Prvi je na 100%, drugi je na 95%. Jer smo mu sad spustili temperaturu full na 7 i natjerali ga da krene raditi na maksimum. Tu ćete vidjeti kompresor, 46%, znači ovdje se vidi da je aktivan kompresor, 46%, znači nije na fullu još. Ekspanzijski ventil, 26%. Ekspanzijski ventil, znači koliko je otvoren, to je recimo kao neki balans ventil u grijanju, ekspanzijski u freonu. On
pegla elektronski koliko nam već treba opterećenja. S desne strane nam je vanjska jedinica, s lijeve nam je unutarnja. I tu treba biti oprezan jer u grijanju je ovo kondenzator, a ovo isparivač. U hlađenju nam je ovo kondenzator, a ovo isparivač. Znači u hlađenju mi trenutno ovdje imamo 7 bara na isparivaču, odnosno na izmjenjivaču topline pločastom unutarnjem. Tu vidimo temperature vode. Znači 12,5 i 13,1. Tu nam sad, buffer nam je bio hladan, sad nam on vrti vodu, treba će mu neko vrijeme da on to rashladi. I tu imamo temperature kondenzacije i temperature isparavanja, one idu po tlakovima. Sad ćemo vidjeti na Danfoss aplikaciji, ako uspijem spojiti, ovo je 410-ka, moram vidjeti R410A. I tu nam je tlak 19,1 bar, 19,1, 30,5 stupnjeva, to je ova tu temperatura, to je temperatura kondenzacije, ako se ne varam, a ovdje nam je 7 bara, minus 4 stupnja, tu ne vidim temperaturu isparavanja, ali preko Danfoss aplikacije možete vidjeti koje su to vrijednosti. I sad treba njemu vremena da on to sve rashladi, jer je sustav trom, kao što smo već nekoliko puta rekli, ali ovo vam je jako bitno da zapravo uređaji, većina novih uređaja, čak novi Fissmann model imaju u boji, te parametre, da bez ikakvih sondi, znači sonde su naravno bitne ako ste serviseri, spojite se na uređaj, bez ikakvih sondi dođeš ovdje i možeš raditi kompletnu dijagnostiku, znači vidi se kompresor, vidi se ekspanzijski ventil, vidi se ovdje, vidimo tu, pretpostavljam da je ovo pumpa vrti tu na 100% i tu ventilatori. To je taj dio oko freonskog dijela, sad ćemo zamijeniti mjesta. Antonio, pa ćeš nam samo pokazati isto kako se mogu vidjeti parametri, pumpa, temperatura vode i ostalo. Tako, Mario, ovo si jako dobro rekao, znači to je ono, serviser dolazi, ovdje može vidjeti da li je već nešto, neki od temperatura tlakova u nekom nelogičnoj vrijednosti i onda znati kako dalje. Znači ovdje također možemo provjeriti, znači zadana temperatura potrošne tople vode 45, koje su nam željene temperature za pojedini krug grijanja, koje su nam polazne temperature, koje su nam povratne temperature, koje pumpe nam radi, također tu nam je neki indikator da li ima nekih problema na sustavu. Samo da se još uključim, dodatan faktor, ono što smo već rekli, koliko je bitno da Fissmann tom svime upravlja, jer ako ne upravlja, ne vidimo te stvari. Ne vidimo, nemamo kontrolu, ne znamo što se na sekundarnom krugu događa. Hvala ti, Antonio, i za kraj ćemo pokazati, pošto imamo ovdje i miješajuće ventile i pumpe, na elektronici na kojim konektorima se spajaju i kako to izgleda. Uvijek pratite upute, uvijek odite na edukaciju Fissmann, ali uvijek je dobro za pokazati dodatno. Znači, pratite upute, šeme, sve je lijepo označeno, ali i to neke stvari se prepuštaju električarima. Znači, kako koji serviser, kako instalater nešto prepusti električarima, ali pokazat ćemo sad kako to izgleda. Ukratko ćemo sad objasniti elektroniku i spajanje. To ukratko shvatite doslovno, jer evo ovdje je knjiga, ogromna. Antonio i knjige obično svi vole bacit. Tako da sad, čak i ako radite samo Fissmann ili bilo koji brand taj jedan, imajte si uvijek neki PDF za pomoć, ali u knjigama to sve lijepo piše. Antonio, tu bi sad ja krenuo, ukratko ćemo objasniti sve senzore i šta sve imamo, ali generalno imamo napojni dio, gdje gore grijač se napaja. Imamo Modbus dio, jel tako, gdje nam je vanjska spojena. Znači ovdje kod ovog modela Fissmanna vanjska jedinica ima svoje napajanje, ona je spojena gore na sredini Modbusom. I ovdje imamo napojni dio. Šta znači napojni dio? To nam je napajanje, znači pumpe, miješajući ventili i senzori su posljednji. Znači senzori su otpornici, osjetnici, oni su uvijek odvojeni od nekog napojnog dijela. Antonio, otkud ćemo krenuti? Senzora možda? Šta imamo sve od senzora? Pa evo, znači od senzora imamo F0, znači vanjski osjetnik, F6 osjetnik spremnika potrošne tople vode. Također tu možemo imati kombinaciju da imamo i gornju zonu i donju zonu. I onda algoritam gleda oba senzora? Tako je. Ok. F4 znači osjetnik međuspremnika. Odnosno buffera. Znači on ima svoj osjetnik, ok. F12 je znači osjetnik miješajućeg kruga 2. Znači mi kad stavimo krivulju, onda on po tom senzoru gleda taj krug. A osjetnik
temperature, polazne temperature kruga 3 se spaja direktno na automatiku, znači kruga grijanja 3. Znači automatika ova posebno vodi, to su nam senzori i naravno može tu biti još 100 raznih senzora, pričali smo rosište i još neke stvari, prekidači, to uzmete upute pa gledate, opcije su neograničene. Šta još imamo tu na gornjem dijelu, imamo miješajuće ventile ili smo još nešto od senzora zaboravili? Znači ovdje dolje imamo znači komunikaciju sa vanjskom jedinicom. Ok. Gore znači napajanje elektrogrijača kako si spomenuo, napajanje unutarnje jedinice, napajanje vanjske jedinice i ovdje znači napajanje za pumpe i miješajući je uzeto isto sa ploče. Da, to je ono što pričamo o kontroliranju, znači vi ako imate neku sekundarnu pumpu, vi možete samo uzeti napajanje, ona je kao glupa pumpa, radi, ne komunicira, a ovdje, ako se ne varam ovdje, tu su nam pumpe direktno spojene i miješajući ventili. I više manje to, znači ovo je ukratko, ali kažem seminar, Fissmann obavezno i bilo koji proizvođač da radite seminar, da znate šta možete, knjiga i uvijek pitajte, jer tu ima NTC 10 kOhma, 20 kOhma, 100 raznih kombinacija, uvijek pitajte i učite, Antonio, hvala ti. Nadam se da smo približili malo koje su ove mogućnosti. Tako je, hvala tebi. Definitivno, znači ljudi neka se jave nama i projektantima da sve isprojektiraju, da vide zahtjeve samog objekta, ono što korisnici žele imati i nakon toga nama za odabir opreme i za edukaciju. Stavit ćemo kontakt dole, za edukaciju. Mi imamo i Fissmann akademiju, redovito, znači edukacije, partnera, servisera. Super. I to bi bilo ukratko to. Hvala svima, hvala Antonio i Fissmann na suradnji. Pratite dalje, vidimo se.